Šverca. Tamo se našao Pavlak koji je iz prve neobranjivo plasirao loptu u rašlje Pandurovog gola. Kako stvoriti višak u posljednjoj trećini Travnjaka, odnosno u onoj opasnoj zoni Dinama. Da vidimo Tomaškovića, opet je nadmudrio svoga čuvara. I dalje Tomašković, puno prostora sada za Dinamo. Evo prilike, sam Marin i 1-0. 1-0 Dinama. Gola. Pa je tako dalekometni udarac Pavlaka završio na vratnici. Ovo što slijedi nije snimka prethodne akcije. Luka Pavlak ponovno s gotovo identične pozicije pogađa vratnicu. Velike zasluge Tomaškoviću. Vidjet ćemo sada prvo ova lopta iz sredine igrališta. Stigao je Tomaškoviću za samu out liniju, a onda je ovdje bitan i važan dio posla odradio i Luka Pavlak, te servirao loptu